Energije mladog mjeseca u vagi 6. oktobra 2021. Josipa Andrić. Već par dana osjetimo energije mladog mjeseca koje su zaista moćne. I sa njima započinje ovaj oktobar mjesec vrlo moćnih, promjenjivih i uzbudljivih energija. Ove energije potiču borbu za pravdu na kolektivnom i individualnom planu. Na kolektivnom planu donose snažne sukobe, proteste, nasilje, svaki oblik borbe za pravdu, kao i nesreće, različite napade, moguće i terorističke napade, pojačana aktivnost protesta i erupcije vulkana i različite iznenadne probleme. Ove energije potiču ljude koji su dugo šutjeli i trpili da progovore, da se čuje njihov glas pod svaku cijenu. Isto tako su moguće borbe i problemi sa institucijama, sudovima, bankama, zakonom, pa i donošenjem nekih novih zakona. Na individualnom planu, na nivou treće dimenzije je puno impulsivnosti, sukoba, pa čak i nasilja, pogotovo među partnerskim odnosima, no i u drugim odnosima je tako, pa čak i unutar društva. I tu je potreban oprez od različitih ozljeda, nesreća i ozljeda u sukobima, a sukobi su naglašeni i na javnim mjestima, pa ćete čuti za različite sukobe koji završavaju sa tučom. U individualnim životima ove energije potiču da se kaže ono neizgovoreno, bez pardona, a bit će i vraćanje u prošlost i u prošle situacije. Zato stanite na loptu, ne ulazite u sukobe, jer su energije impulsivne i nepredvidive i sve može otići u neželjenom smjeru. Naravno, svi na višim vibracijama neće osjetiti energije negativno. Njih će potaknuti na nove pozitivne početke, kreativnost, stvaranje novog i boljeg života, za što je potrebna akcija baš sada. Donijeće im polet i potreban elan, te će lako otpustiti prošle nesigurnosti. Osim toga, donijeće im i povoljna udruživanja u partnerske i poslovne odnose, te na tim područjima povoljne mogućnosti i promjene. Ove energije vode u snažan i moćan mjesec oktobar, u veliko buđenje ljudi, pogotovo drugog dijela mjeseca uvode u veliko ubrzanje vremena. I sami ćete vidjeti koliko se ubrzava vrijeme. Događaj na kolektivnom i individualnom planu će se izmjenjivati, a pratit će vas brze manifestacije svega što pomislite. Pa dobro, pazite što mislite, jer ćete to i dobiti, pogotovo od polovine mjeseca, kada ide smjena energija, no o tome je poseban video. Još ono što će snažno pojačati ove energije, ne samo u oktobru, nego do daljnjeg, izvući će na površinu ono što je u ljudima i još više pojačati. Više niko neće moći sakriti kakav je, niti nositi masku koju je nosio pred drugima, ali niti pred samim sobom. Drugim riječima, velikodušan će postati još velikodušniji, sretan još sretniji, nasilan još nasilniji, zloban još zlobniji, sebičan još sebičniji itd. Napomenuli smo da će oktobar biti izuzetno snažan i moćan mjesec uz puno događaja i preokreta koji će se izmjenjivati, puno neočekivanih događaja i zapravo ovaj mjesec očekujte neočekivane iznenađenje u svakom smislu. Biće teško dugoročno planirati nešto, no smisao ovih energija jeste da poljuljaju vašu sigurnost i zonu komfora i da vas potaknu da rješavate u hodu, da živite u sadašnjem trenutku, da se prilagodite i prepoznate nove povoljne mogućnosti i da prihvatite promjene i sve što će vas pripremiti za drugu polovinu mjeseca, za snažno ubrzanje i snažne preokrete.
Tada vam se otvaraju povoljne mogućnosti, nestaju prepreke, kreće energija obilja koja vas vodi u kratko zlatno doba do kraja godine. Taj period će vam jasno pokazati smjer vašeg životnog pravca i život koji ćete živjeti do 2022. godine. Naravno, nužno je da održite vibraciju. Sem toga, sa ovim energijama i energijama ekvinocija ušli smo u period od 6 mjeseci snažnih i brzih promjena, kako na kolektivnom planu, tako i u individualnim životima. Ništa više neće biti isto do kraja proljeća. Puno promjena u sistemima, rušenje vlasti, sistema, zakona, a snažne energije promjena i slobode će zahvatiti planet. Čuće se glas naroda, glas slobode. U ličnim životima ove energije u narednih 6 mjeseci donose značajne promjene na području partnerstva, emotivnih i poslovnih, na području materijalnog i području mjesta stanovanja, a mnogima ispunjenje davnih želja za koje nisu imali mogućnosti. Važno je da zadržite svoj unutarnji mir, da ne dopustite da ništa vanjsko, događaj, situacije ili osobe ne utiču na vas i sami vidite da su realnosti različite dok vi živite svoju. Oni oko vas žive različito jer u isto vrijeme egzistiraju vremenske linije 3D, 4D i 5D na kojoj ćete biti vi ovisi o vama i vašem izboru. Birajte ljubav, birajte mir, prihvatite promjene i otpustite strahove i nesigurnost. Kreirajte svoj život s ljubavlju. Šaljemo vam ljubav. Autor Josip Andrić. YouTube kanal Moj život sa anđelima. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Treća dimenzija. Hvala što pratite naš kanal. Treća dimenzija. Hvala što pratite naš kanal. Treća dimenzija.